Jakove, nakon 4 poraza u prvenstvu u Kranjčeviću, evo napokon stigla je pobjeda. Pa je, to je u ovom trenutku najvažnije, da smo nastavili niz i da smo pobijedili još jednu utakmicu. Brzo je nova, trebamo se brzo oporaviti i pripremiti za dalje. Forma napadačka raste, 3. utakmica za redom pogodak, 4 gola u zadnjih 5 utakmice, kako si zadovoljan? Pa naravno sam zadovoljan, ali najvažnije od svega da je ekipa pobjeđuje i da što više ostvarujemo pobjede i zadržimo to drugo mjesto. Sam si spomenuo, Belupo već stiže u utorak, kako su očekivanja? Pa isto kao i uvijek, mi pogotovo kad kući igramo želimo pobjede i nadam se da ćemo to ostvariti. Puno hvala i čestitke. Hvala.